U Osnovnom sudu u Podgorici odgođeno je suđenje po privatnoj tužbi za krivično djelo klevete koju vode vlasnici Željezare Nikšić protiv izvršne direktorke Mansa Vanja Ćalović. Novi pretres zakazan je za 10. februar. Nemanja Živaljević. Glavni pretres po tužbi vlasnika Željezare za klevetu protiv direktorice Mansa Vanje Ćalović trajao je nešto manje od sat. Sudija Goran Đuković odgodio je suđenje za februar zbog nedolaska na svjedočenje člana odbora direktora Željezare Daniela Brola. Razloga za odlaganje po mišljenju pravnog zastupnika direktorice Mansa nije bilo, ali tako ne misli advokat vlasnika Željezare. Postupajući sudija neprimjerno odugovlači sa neformalnim obrazloženjima tipa da on sudi 3 dana u Ulcin, 2 dana u Podgorici, što mene kao branioca ne zanima, ne zanima ni moju branjenicu. Odluke današnjeg glavnog pretresa su potpuno očekivane. Naravno, moji vlastodavci i mi kao njihovi punomoćnici očekujemo uspjeh u ovom sporu. Radulović ima zamjerki na brzinu vođenja postupka protiv njegove branjenice. U pitanju je skraćeni postupak, podsjetio bih koji je hitan i podsjetio bih također da je sudija već pri slanju prvih poziva za prvi glavni pretres bio dužan da upozori stranke da je skraćeni postupak u pitanju i da može odmah po provođenju predloženih dokaza zaključiti pretres i donijeti odluku. Iz kojih razloga on to ne radi, ja ne znam. Novi pretres po tužbi vlasnika Željezare protiv direktorice Mansa odložen je za 10. februar 2011. godine. Očekuje se da će tada na klupu za svjedoke i Daniel Brol, te da će sudija Đuković odlučiti i o pojedinim dokazima.